Nikad ne uzgajajte jagode bez ovoga. Ako jagode stalno zalijevate na isti način, velika je šansa da im upravo to usporava rast i smanjuje broj plodova. Većina ljudi to uopće ne primijeti. Jagode izgledaju dobro, ali plodova nema koliko bi trebalo. I tu nastaje problem. Nije stvar u vodi, nije ni u suncu. Problem je ono što se događa u tlu. Nije bitno koliko često nešto dodajete biljci, nego što točno unosite i kako to djeluje ispod površine. Mlade biljke posebno brzo reagiraju na male promjene. Ako im nedostaje podrška na početku, kasnije to teško nadoknade. Česta greška je dodavanje bilo kakve prihrane bez razmišljanja. Biljka tada dobije nešto, ali ne ono što joj stvarno treba. Zato je važna prava kombinacija koja istovremeno podržava i tlo i biljku. Jedno pravilo vrijedi zapamtiti, nije važna količina nego ravnoteža. Kada je ona pogođena, biljka počinje bolje funkcionirati. Još jedna stvar koju mnogi zanemare je način primjene. Ako se sve izlije odjednom i bez mjere, učinak je slabiji nego što bi trebao biti. Najbolje vrijeme za ovakvu prihranu je kada sunce nije jako, kako bi se sve zadržalo tamo gdje treba. Ako želite dodatno pomoći jagodama, lagano razlahtite zemlju prije zalijevanja. Tako će tekućina lakše doći do korijena. Jagode vole stabilne uvjete. Previše promjena u kratkom vremenu često ih usporava. A sada dolazimo do jednostavne kombinacije koju mnogi ne koriste, iako su sastojci vrlo dostupni. Uzmite jednu žlicu zobenih pahuljica i sameljite ih u sitan prah. Time se ubrzava razgradnja i poboljšavaju uvjeti u tlu. Pomiješajte to s pola litre tople vode. Sljedeći sastojak je onaj koji mnogi zanemaruju, a može napraviti veliku razliku. Dodajte jednu žlicu gaveza. On pomaže razvoju cvjetova i plodova te daje biljci dodatnu snagu. Sada dolazimo do dijela koji pravi najveću razliku. Ovdje većina ljudi pogriješi. Dodajte jednu žlicu sode bikarbone. Ona pomaže održati ravnotežu u tlu, smanjuje probleme i stvara bolje uvjete za rast. Ostavite da odstoji nekoliko sati kako bi se svi sastojci rastopili. Nakon toga procijedite i razrijedite s još pola litre vode. Zalijevajte jednom svakih 10 dana. Svaka biljka treba oko 150 ml. Kada ugledate prve plodove, bit ćete oduševljeni. Napišite mi u komentarima hoćete li isprobati ovu prihranu. Hvala vam i pozdrav!